Dobar dan, nastavljamo druženje s atomskim jezgrama. Atomske jezgre zamišljamo na ovaj način. Sastoje se od nukleona. Kada bi ovu atomsku jezgru rastavili na nukleone, ona bi poprimila ovaj oblik. Tu se pojavljuje jedna zanimljivost. Kada jezgru rastavimo na nukleone, tada ima veću masu nego što inače ima. Ova zanimljivost je primjećena kod atomskih jezgri. Kako je to moguće? Da li je to moguće? Moguće je. Pogledajmo što se to događa s masom jezgre. Gdje ona nestane? U nuklearnoj fizici za izražavanje mase umjesto kilograma koristi se atomska jedinica mase. Ona se uvodi zbog prirode mjerenja koja se temelje na uspoređivanju masa u mikrosvijetu i njome se uspostavljaju relativni odnosi mjerenih masa. Izražavamo ju na 5 ili više decimala radi malih masa koje sudjeluju u nuklearnim reakcijama. Mase slobodnih elektrona, protona i neutrona prikazane pomoću atomske jedinice mase. Ako uzmemo Z slobodnih protona i N slobodnih neutrona, njihova ukupna masa iznosi ZmP plus NmN. Međutim, ako ih spojimo u atomsku jezgru, pokusi pokazuju da masa novonastale jezgre je manja od zbroja masa prije spajanja. M jezgre Z/N manje je od ZmP plus NmN. Razliku masa između ukupne mase koju imaju slobodni protoni i neutroni i mase jezgre kada su ti nukleoni u njoj vezani nazivamo defekt mase, delta M. Defekt mase iznosi delta M jednako ZmP plus NmN minus M jezgre Z/N. Riješimo i prvi primjer za danas. Nikal 58-28 ima atomsku masu 57,93531 puta U. Odredite defekt mase za tu jezgru. Zapišimo poznate mase. Masu protona, masu neutrona, masu zadane jezgre i veličinu koju trebamo izračunati. Danas smo se upoznali s defektom mase. Da je to razlika između zbroja mase protona i neutrona koji su u jezgri nekog atoma i mase same jezgre. U našem primjeru izraz za defekt mase poprima ovaj oblik. Sada nas zanima koliki je broj protona i broj neutrona u promatranoj jezgri. Broj 58 to je maseni broj A. A broj 28 je redni broj Z. Taj redni broj je upravo broj protona, te zapisujemo Z jednako je 28. Sada trebamo još odrediti broj neutrona. Broj neutrona određujemo pomoću masenog broja i rednog broja. N jednako je A minus Z, te za našu jezgru broj neutrona je 30. Uvrstimo sada sve poznate veličine u izraz za defekt mase, te rješavamo i računamo. Delta M jednako je 0,528396 puta U. Prisjetimo se atomske jedinice mase koju uvrstimo, te defekt mase sada iznosi 8,7744 puta 10 na minus 28 kilograma. Sada se možemo pitati što se dogodi s masom koja je nestala. Masa koja je nestala pri spajanju nukleona u jezgri prelazi u energiju prema relaciji. Ta se energija pri spajanju Z protona i N neutrona u atomsku jezgru oslobađa i naziva se energijom vezanja. Želimo li razbiti neku jezgru na slobodne nukleone, onda se ukupna masa poveća za delta M. I tada trebamo utrošiti energiju E jednako
delta m puta c na kvadrat jednaku energiji vezanja. EV jednako zmp plus nmn minus m jezgre z zarez n puta c na kvadrat. Sljedeći primjer glasi kolika se energija dobije pri pretvaranju mase 1 u energiju. Za određivanje oslobođene energije koristimo delta E jednako mc na kvadrat. Znamo da je 1 u jednako 1,660565 puta 10 na minus 27 kg i da je brzina svjetlosti s točnošću od 4 decimale c jednako 2,9979 puta 10 na 8 metara u sekundi. Nakon uvrštavanja dobijemo energiju delta E jednako 1,4924 puta 10 na minus 10 džula. Ako tu energiju izrazimo pomoću elektronvolt, dobijemo delta E jednako 931,5 mega elektronvolt. Iz ovog možemo zaključiti da je umnožak U puta C na kvadrat jednak 931,5 mega elektronvolt. Masa čestica u visokoj energetskoj fizici često se iskazuje u mega elektronvolt kroz C na kvadrat. Svaka atomska jezgra ima određenu energiju vezanja. Kako možemo osloboditi dio te energije? Energija vezanja po jednom nukleonu u nekoj jezgri jednaka je kvocijentu energije vezanja i broja nukleona u jezgri. Pokusima je utvrđeno da je energija vezanja po nukleonu najveća za atomsku jezgru željeza 56. Željezo je najstabilnija jezgra u prirodi jer ima najveću energiju vezanja po nukleonu. Graf prikazuje da se energija vezanja po nukleonu smanjuje kako od jezgre željeza 56 idemo prema lakšim jezgrama. Možemo zaključiti da energija vezanja po nukleonu naglo se smanjuje. Također, kada od jezgre željeza 56 idemo prema teškim jezgrama, energija vezanja po nukleonu se smanjuje, ali polako. Iz grafa možemo zaključiti da dolazi do oslobađanja energije podizanjem uz lijevu padinu, odnosno pri fuziji. I podizanjem uz desnu padinu, odnosno pri fisiji. Tim procesima povećava se energija vezanja, odnosno defekt mase, što vodi do prijelaza mase u energiju. Možemo zaključiti da je dobitak energije manji kod fisije nego kod fuzije. Riješimo i ovaj primjer. Masa jezgre silicija 2914 iznosi 28,976496 puta U. Odredite energiju vezanja i energiju vezanja po jednom nukleonu. Zapišimo zadane veličine i veličine koje trebamo izračunati. Kako bi odredili energiju vezanja, trebamo odrediti defekt mase prema ovom izrazu. U našem primjeru on poprima ovaj oblik. Opet se pitamo koliki je broj protona i broj neutrona. Sada već znamo da broj protona je 14, a broj neutrona određujemo iz masenog broja i rednog broja, te broj neutrona u ovom našem primjeru iznosi 15. Uvrstimo sve poznate veličine u izraz za defekt mase te računamo. I defekt mase iznosi 0,25536 puta U. Sada možemo odrediti energiju vezanja, gdje je C brzina svjetlosti. Uvrstimo, prisjetimo se da izraz U puta C na kvadrat iznosi 931,5 mega elektrovolta. Te energija vezanja silicija iznosi 237,87 mega elektrovolt. Odredimo sada energiju vezanja po jednom nukleonu.
koja se definira kao omjer energije vezanja i masenog broja. Uvrstimo sada već poznate veličine te izračunamo da energija vezanja po jednom nukleonu za jezgru silicija iznosi 8,202 megaelektrovolti. Riješimo i primjer 4. Energija veze po nukleonu za aluminij iznosi 8,5 megaelektrovolta. Kolika je masa jezgre aluminija 2713 izražena atomskim jedinicama? A 27,25 puta U, B 14,54 puta U, C 24,35 puta U, D 13,08 puta U, E 26,97 puta U. Zapišemo si masu neutrona, masu protona, te zadanu energiju vezanja po nukleonu za aluminij. Upravo pomoću energije vezanja po nukleonu možemo odrediti energiju vezanja pomoću ovog izraza. Ovaj izraz pomnožimo sa A, te dobijemo izraz za energiju vezanja. Pitamo se koliki je A? A je 27. Sve poznate veličine uvrstimo u izraz za energiju vezanja, te računamo. Ona iznosi 229,5 megaelektrovolti. Trebamo odrediti defekt mase. Njega određujemo pomoću ovog izraza. Ovaj izraz podijelimo sa c na kvadrat, te dobijemo izraz pomoću kojega ćemo odrediti upravo defekt mase. Uvrstimo poznate veličine te računamo da defekt mase iznosi 0,24638 puta U. Sada zapisat ćemo izraz za defekt mase, te uvrstit ćemo sve poznate veličine i možemo odrediti masu jezgre aluminija. Računamo da masa jezgre aluminija iznosi 26,97 puta U. Možemo zaključiti da točan odgovor je E. Riješimo i ovaj primjer. Koju najmanju energiju mora imati gama kvant da bi izazvao nuklearnu reakciju koju vidimo na prikazu? Zadane su nam masa jezgara silicija 28,14 i magnezija 24,12. Riješimo ovaj primjer. Prepišemo si zadanu nuklearnu reakciju koju mi zapisujemo u nama dražem obliku. Ajmo se sada na brzinu prisjetiti očuvanja naboja i očuvanja ukupnog broja nukleona kako bi odredili nepoznatu česticu X. Rješavajući, otkrivamo da se radi o alfa čestici, odnosno heliju 4,2. Zapišemo si masa jezgara koje sudjeluju u ovoj nuklearnoj reakciji. Prisjetimo se očuvanja energije mase kod nuklearnih reakcija. Primijenimo to na našu promatranu nuklearnu reakciju. Možemo uočiti da prije reakcije imamo zbroj energije mirovanja jezgre silicija i energije gama kvanta. Nakon reakcije imamo zbroj energije mirovanja jezgre magnezija i energije mirovanja jezgre helije. Riješimo sada naš primjer. Sve ovo dalje je čista matematika. Zapišimo izraz za energiju gama kvanta. Ovaj izraz možemo zapisati u jednostavnijem obliku tako što izlučimo c na kvadrat. Uvrstimo poznate veličine, te računamo energiju gama kvanta, koja iznosi 8,96 megaelektrovolti. Riješimo i ovaj primjer. Izračunajte energiju koju treba uložiti da iz jezgre ugljika 13,6 izdvojimo jedan neutron. Zapišimo nuklearnu reakciju pri kojoj iz jezgre ugljika 13,6 nastaje jezgra ugljika 12,6 i jedan slobodni neutron. Trebamo odrediti defekt mase, odnosno razliku u masama čestica prije i poslije nuklearne reakcije.
zapišimo si, masu jezgre ugljika 13,6, zatim masu jezgre ugljika 12,6 i masu neutrona. Zapišemo izraz za energiju, te uvrstimo defekt masa. Uvrstimo sve poznate veličine te račun. Energija iznosi minus 15,197 megaelektrovolti. Što primjećujemo? Energija je negativna. To znači da ova reakcija je endotermna, a energiju koju trebamo uložiti iznosi 15,197 megaelektrovolti. Za kraj riješimo jedan zadatak koji je bio na državnoj maturi. Masa alfa čestice je 6,645 puta 10 na minus 27 kg, a ukupna masa dvaju protona i dvaju neutrona 6,695 puta 10 na minus 27 kg. Kolika se energija oslobodi kod stvaranja alfa čestice? A. 2,813 megaelektrovolta, B. 28,13 megaelektrovolta, C. 281,3 megaelektrovolta, D. 2,813 megaelektrovolta. Energiju koja se oslobodi u nuklearnim reakcijama možemo izračunati preko ovog izraza. Gdje je delta M razlika u masama čestica prije i poslije reakcije? Ona iznosi 5 puta 10 na minus 29 kg. Ovoj razlici masa odgovara energija od 4,5 puta 10 na minus 12 džula. Ako ovu energiju pretvorimo u megaelektrovolte, dobijemo 28,13 megaelektrovolta. Prema tome, možemo zaključiti da je točan odgovor B. Riješite kviz te provjerite svoje znanje. Na kraju, možemo zaključiti, ako neko tijelo izgubi na energiji, taj se gubitak odmah očituje i u smanjenju mase i vrijedi obrat. Dobije li neko tijelo izvana energiju, njegova se masa povećava, masa se može pretvoriti u energiju, a energija u masu. Masa i energija su osnovna svojstva tvari i nema energije bez mase, niti mase bez energije. Sljedeći puta objašnjavate proces nuklearne fuzije i fisije. Pozdrav!